Promocijom monografije Ivo Gregurević i svečanom akademijom njemu u čast, sinoć su u Orašju svečano otvoreni 27. dani hrvatskog filma Ivo Gregurević. Prethodno su brojne delegacije, među kojima su bile i Ivine kolege glumci, posjetili posljednje Ivino počivalište i još jednom se poklonili ovoj glumačkoj veličini. Ivo nikada nije zaboravio odakle je potekao i Orašje je ovim događajem stavljeno na kulturološku filmsku kartu svijeta. Pa ono što je Sarajevo Film Festival za Sarajevo, tako i ovaj festival za cijelu Posavinu pa i za ovaj grad. To je nama nešto od neprocjenjive vrijednosti. Ne skrivajući emocije zbog Ivinog preranog odlaska, priređivač monografije Vedran Mlikota sretan je što je ovaj projekt završen, jer su o njemu Ivo i on razgovarali posljednjega dana Ivinog života. Meni je to na neki način ostao nekakav amanet da ispunim jedno obećanje prijatelju i evo nakon ovo skoro 3 godine rada, rudarskog rada, ne samo mene nego cijele ekipe Školske knjige na čelu s urednicom Miroslavom Vučić, imamo jednu velebnu monografiju u kojoj je kompletan život Ive Gregurevića. To je nevjerojatno koliko je on ljude nekako zadužio emocionalno svojom umjetnošću. Ne samo možda toliko umjetnošću koliko ih je zadužio kao čovjek. I proglašavam 27. Ovogodišnji filmski festival otvorila je Borjana Krišto, zamjenica predsjedatelja Zastupničkog doma Državnog parlamenta, a nagrade za doprinos razvoju hrvatskog filma, statuu Ive Gregurevića, dobili su redatelj Zrinko Ogresta i glumac Slaven Knezović.